Poštovani posjetitelji, dragi prijatelji i svi ljubitelji moderne kršćanske glazbe, dobra večer i dobrodošli na 4. festival duhovne glazbe Svjetlost dolazi Zadar 2016. Svjetlost dolazi. Moram priznati da smo svi tijekom ovih dana pripreme i organizacije ovogodišnjeg festivala s velikim nestrpljenjem iščekivali današnji dan. Pogotovo naših 14 izvođača koji jedva čekaju da vam večeras izvedu svoje nove autorske skladbe. Ali prije nego predstavimo izvođače, točnije 10 izvođača iz raznih krajeva Lijepe naše, 3 izvođača iz Zadra i 1 izvođača iz naše susjedne zemlje Bosne i Hercegovine. I prije nego pozdravimo cijenjene goste pa revijalnog gosta festivala, potom predstavimo naš stručni ocjenjivački žiri i zahvalimo se našim pokroviteljima i sponzorima, posjetimo se prošlogodišnjih pobjednika 3. festivala duhovne glazbe Svjetlost dolazi Zadar 2015. godine. Roberta i Paule Starčić, koji su za svoju skladbu Dobra vijest osvojili nagradu publike. Ako tražiš put kojim ćeš poći, ako trebaš cestu sigurnu, poslušaj me sada jer sam jednog dana čuo dobru vijest o Isusu. Čuo sam da je za me umro, jer je na sebe uzeo grijeh, i da je na križu platio kaznu za mene i za tebe. Rekli su da je u sramu umro, skinut sa križa, stavljen u grob, ali u zemlji ostao nije, pred svima on je uskrsnuo. Isuse, dođi, tebi vjerujem, srcem svojim zovem te, duša moja treba te, ti si put, zato vodi me. Isuse, dođi, tebi vjerujem, srcem svojim zovem te, duša moja treba te, ti si put, zato vodi me. Srcem svojim zovem te, duša moja treba te, ti si put, zato vodi me. Rekli su da je u sramu umro, skinut sa križa, stavljen u grob,
ali u zemlji ostao nije. Pred svima on je uskrsnuo. Da. Dakle, bila je to skladba Dobra vijest prošlogodišnjih pobjednika koji su osvojili nagradu publike. A evo, draga publiko, vjerujem da ste već na samom početku ovog uvodnog programa, pogotovo oni koji nas redovno prate, primijetili da ove godine imamo nešto sasvim novo i originalno. A to je festivalski džingl, zaštitni znak festivala kojeg je idejno i glazbeno osmislila naša ravnateljica Vesna Benić. Te je ovim putem evo i pozivam da vam se obrati sa nekoliko prigodnih riječi. Ja vas sve lijepo pozdravljam. Ja ću onako kao i biskup na Uskrs festu reći godina je milosrđa, pa ću biti milostiva i kratka, pa ću odmah prijeći na službeni dio. Ja ovim putem želim, odnosno izuzetna mi je čast pozdraviti naše večerašnje goste. I to je veličasni Zvonimir Martinović iz župe Svetog Mateja, apostola iz Viškovca, koji je došao ovdje sa zborom Adeom. Molim jedan pljesak. Hvala vam. Izuzetna mi je čast bila surađivati sa Don Ivanom Ćotićem, župe crkve Svetog Andrija iz Sučidra iz Splita, sa zborom Andrijane. Također pozdravljam Don Stipu Mustapića iz župe Gospe od Oružarije iz Pozedarja. Također, evo ga, pozdravljam i Don Igora Ikića, župe Bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije iz Zadra, zbora Zvijezda Mora. Pozdravljam iz Ureda pastorala mladih Zadarske nadbiskupije povjerenika Franju Kovala. Sa nama su i pastor Teofil Mršić, crkve baptističke u Zadru. Pozdravimo ga. Također večerašnji naš gost je i pastor Marijan Pršinović, crkve adventističke u Zadru. Pozdravljam i našeg revijalnog gosta, zadarsku kantautoricu Teju Vidajić. Izuzetna mi je radost da se i u našem gradu Zadru njeguje festival duhovne glazbe Svjetlost dolazi i da grad Zadar je evo počeo ovu tradiciju i da će nastaviti i dalje i da nećemo zaostajati za drugim gradovima koji evo niz godina već njeguju festivale duhovne glazbe. Naravno, mi se zahvaljujemo našim pokroviteljima, jer što bi mi bez naših pokrovitelja, tako da su naši pokrovitelji grad Zadar, Zadarska županija, općina Kukljica, općina Preko i općina Tkon. Ovim putem pozdravljam predstavnike grada Zadra, gospodina Ivicu Vlakića, zamjenika gradonačelnika. Također, izuzetna mi je radost i pozdraviti gospođu Rinu Dože Marinić, višu stručnu suradnicu za kulturu i tehničku kulturu. Naravno, pozdravljam i predstavnike županije koji
nažalost nisu ovdje, ali su nam zaželili sreću. Sve vas lijepo pozdravljaju, tako da nas evo podržava i pročelnik kulture Zadarske županije Ivan Šimunić i naravno naša Magdalena Dilber, viša suradnica. Izuzetna mi je čast, jer sam ipak iz Kukljice, mislim Zagreba, ali živim u Kukljici, pozdraviti i pročelnika Kukljice Josipa Burčula i našu donačelnicu Ivonu Cukar. Hvala i za Zlatku Blaslov, direktoricu turističke zajednice Kukljica. Također, izuzetna mi je čast zahvaliti se i općini Preko, načelniku Karlu Novoseliću, nažalost nisu sa nama, također su nam zaželjeli uspješan ovaj festival. A zahvaljujem se ovim putem i Goranu Muščetu, načelniku općine Tkon. Naši medijski pokrovitelji su Zadarski list, Narodni list, Novi radio, Radio Mir, Međugorje, Dragan Soldo nas stalno prati, Hrvatski katolički radio, Slavko Nedić, evo stalno smo imali ovih dana intervjue, evo i danas direktni prijenos u Hrvatskom katoličku radio. Naravno, zahvaljujemo se Novom radiju koji evo ga isto nas prati, a izuzetna mi je čast zahvaliti se Hrvatskoj radio televiziji, Radio Zadru, koji su naši, evo ga, medijski pokrovitelji koji nas prati i ovdje je sa nama glavni urednik Toni Pajkin. A velika podrška i pomoć nam je Zoran Gugić, ton majstor, također iz Hrvatske radio televizije, Radio Zadar. Portale nećemo spominjati, evo sponzore lijepo spomenuti, to su Maraska Zadar, Nasadi, DO, evo ga vidite koji su izradili lijepe aranžmane pogodom ove prigode i Roto Svijet Pića. E sad je na redu naš stručni ocjenjivački žiri. Imat će večeras puno posla. Ovdje je sa nama Martina Latin, kolega, magistrica muzike i solo pjevanja. Pozdravljam i Natašu Pirc, skladateljicu i voditeljicu crkvenih zborova. Ovdje je sa nama i Jure Brkljača, kantautor iz Zadra, široj publici poznat iz The Voice-a. I naravno Branko Perković, poznat producent i aranžer, skroman, ponizan. Imat će večeras puno posla. Ono što želim reći, naš stručni žiri će se po prvi puta susreti sa izvođačima i po prvi puta poslušati skladbe. I ono što želim reći, izuzetno mi je čast reći da imamo stvarno nepristrani, odnosno nismo pristrani. Željela bih isto također napomenuti da vi, draga publika, večeras također imate priliku izabrati, odnosno na glasačkom listiću, zaokružiti svog favorita, skladbu za koju mislite da treba osvojiti nagradu publike. Želim da budete i vi uistinu nepristrani, već stvarno od srca za pjesmu koju mislite da vam je najviše prirasla srcu, da zaokružite izvođača od 1 do 14. Evo ga, to je bilo kratko, službeno, a sada vas prepuštam našem voditelju Totu. Hvala vam. Hvala lijepa. Molim vas, pozdravimo našu ravnateljicu Vesnu Benić. Zahvaljujem se Vesni i mislim da bi bio red da konačno odpočnemo s programom festivala i polako rasladimo klimu u backstage-u jer tamo je stvorila se velika gužva, čuje se i pjesma, vi ovdje ne čujete, ali kad uđete s druge strane tamo je raspjevana skupina dosta mladića i djevojaka. I tako ćemo predstaviti i prve večerašnje naše izvođače koji nam dolaze iz kraljevskog grada Knina.
Vokalni instrumentalni sastav David Band je mladi koji isključivo sviraju duhovnu glazbu. Njihov moto je, želja nam je potaknuti mlade da se i sami uključe u pjevanje i sviranje, te tako svoje talente iskoriste na slavu Božju. Vokalni instrumentalni sastav David izvešće pjesmu Vi ste moji prijatelji. Tekst Evanđelje po Ivanu 15, Darija Galića, autor glazbe Andrej Sučić i Dario Galić, autor aranžmana Ana Marija Stojak. Molim vas, pozdravimo jednim velikim pljeskom ove mlade iz vokalno-instrumentalnog sastava David iz Knina. Niste više sluge, nego moji prijatelji. Braćo, ostanite u mojoj ljubavi. Dao sam vam sve, što od oca primi.
Dajte jedan još veliki, molim vas, veliki pljesak. Vokalno-instrumentalni sastav David iz Knina. Da. Mlade cure, mladi dečki zaslužili su stvarno veliki pljesak. A evo što je mene fasciniralo, to je ova djevojka koja svira bas gitaru. Vidite kako je to tako prekrasno izgledalo. Malo je to nekako neobično da nas djevojke sviraju bas gitare, ali ona je to odlično izvela. Zato molim vas jedan poseban pljesak za nju. Brani nas, Gospodine, dok bdijemo. Čuvaj nas, Gospodine, dok spavamo. Dio su stihova skladbe našeg sljedećeg izvođača, voditelja mješovitog zbora župe Sveti Dominik Savio iz Slavonskog Broda, koji ima dar da uglazbljuje duhovne tekstove i u zadnje vrijeme psalame i molitve. Njegovo ime je Branko Perković, a predstavit će pjesmu pod nazivom Povečerje. Tekst je iz Biblije Časoslov, autor glazbe je i sam izvođač večeras Branko Perković, autor aranžmana Igor Gregurić. Pozdravimo, dame i gospodo, Branka Perkovića i njegovu pjesmu Povečerje. Gospodine, dok bdijemo, čuvaj nas, Gospodine, dok spavamo, da bdijemo s Kristom i počivamo u miru. Brani nas, Gospodine, dok bdijemo, čuvaj nas, Gospodine, dok spavamo, da bdijemo s Kristom i počivamo u miru. Gospodaru noći, stvoritelju zvijezda i mjeseca, zahvaljujem ti na milosnim darovima ovoga dana. Počinut ću u tebi, moj božanski prijatelju, koji na me paziš dokle ja spavam. Sve probleme i boli današnjeg dana izliječi, dok se predajem večeras tebi u skrb. Blagoslovi ovu večer, one koje volim, i bdi nad njima na poseban način. Gospodaru noći, života i smrti, predajem se u tvoje svete ruke. Amen. Sad otpušta slugu svoga, Gospodaru, po riječi svojoj u miru, Gospodaru, da vidješe oči moje, spasenje tvoje, koje si pripravio pred licem sviju naroda. Svjetlost na prosvjetljenje naroda i slavu puka svoga izraelskoga. Brani nas, Gospodine, dok bdijemo, čuvaj nas, Gospodine, dok spavamo, da bdijemo s Kristom i počivamo u miru. Brani nas, Gospodine, dok bdijemo, čuvaj nas, Gospodine, dok
Hristom i počivamo u miru. Da, to je bio gospodin Branko Perković. Molim još jedan veliki pljesak za njega. Lijepa pjesma. Povečer je. Evo, da vam nešto kažem, jednu tajnu. Ja jesam voditelj, ali volim i pjevati. Pa sam zamolio i našu ravnateljicu Vesnu Benić da me za do godine priključi da ja otpjevam jednu pjesmu. Nadam se da će ona to odobriti i da ćete mene vidjeti na pozornici, ako ne ulozi voditelja, bar kao pjevača. Zato je na pljesa za gospođu Vesnu. A sljedeći izvođači koje ćemo vam cijenjena publiko predstaviti je zbor mladih zvijezda mora Župe bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije iz Zadra, koji okuplja mlade kako bi pjesmom uveličali nedjeljna misna slavlja. Zbor trenutno broji 12 članova sa instrumentalnim sastavom koji čine gitara, violina, violončelo, klavijature i cajon. Voditeljica zbora je Sanja Glavan. Zbor mladih zvijezda mora izvest će pjesmu U Kristu. Autor teksta, glazbe i aranžmana je Sanja Glavan. Molim vas, jedan veliki pljesak sada za zbor mladih zvijezda mora koji će pjevati pjesmu U Kristu.
Pozdravimo ih, molim vas, još jedan puta velikim pljeskom. Zbor mladih Zvijezda Mora iz Zadra. Svaka čast. To su bile naše cure i dečki, a mi idemo dalje. Idemo na četvrtu skladbu večeras. Daniel Ščančar i Roberta Ojurović iz Zagreba. Naši su četvrti po redu izvođači ovoga međunarodnog četvrtog festivala duhovne glazbe Svjetlost dolazi Zadar 2016. Stihovima tebe ću slaviti sve dok imam dah. Želim da živiš više ti, a manje ja. Predstavit će pjesmu Više ti. Autor teksta i glazbe je Daniel Ščančar, autor aranžmana Daniel Ščančar također i Roberta Ojurović. Dakle, pozdravimo ih jednim velikim pljeskom, evo i tu. Došli su nam iz Zagreba i pjevat će skladbu Više ti. Čujem tvoje riječi, iz neba glas tvoj dopire. Živa voda u meni struji, sprema se poteći, ali tijelo mi se opire. Živa voda u meni struji, sprema se poteći, ali tijelo mi se opire. Želim da
živiš više ti, a manje ja. Hvala. Hvala. Bravo. Jedan veliki, molim vas, pljesak. Dajte malo jače to. Daniel Šančar i Roberta Ojurović iz Zagreba su otpjevali ovu lijepu skladbu Više ti. A ja imam jednu mladu damu, pa je molim vas pozdravite velikim pljeskom, princeza Nika se zove. Super, je, pazite kako ona mirna i kako ona lijepo izgleda. Evo, iz tebi mikrofon, vidiš? Molim. Ajde samo ti, Nikar, samo reci koliko imaš godina. 5. Fantastično. Hvala ti, na svemu hvala ti. I hvala ti što uz mene si, Isuse. Isuse, ljubim te, volim te. Stihovi su autorice klapskog i zborskog iskustva koja aktivno pjeva u zboru Kondura Kroatika i dolazi nam iz Zadra. Točnije, ona je rođena Dubrovčanka, a njeno ime je Anita Nikić. I otpjevat će nam svoju pjesmu Hvala ti. Dakle, autor teksta i glazbe je Anita Nikić, autor aranžmana moj dragi prijatelj Renato Babić, ali ona ima i pored sebe pratnju, dakle, njenu malu kćerkicu Niku, koja ima 5 godina, i već velikoga Niku, koji ima 12 godina i svira violinu. Molim vas, jedan je ovako topli, veliki pljesak za ovu obiteljsku skupinu.
Anita, Nika i Niko, ma bili ste mi fenomenalni. Molim vas jedan veliki pljesak, pogotovo za našu princezu koja je eto najmlađi izvođač večeras. Princeza Nika, hvala vam puno. Eto, baš onako kako su i otpjevale, hvala ti, hvala ti i hvala ti što si uz mene Isuse i mi moramo reći hvala vam što ste bili uz nas večeras. Bravo, još jedan puta, to je bio eto, obiteljski sastav, vidite kako obitelj lijepo i pjeva, a ima sigurno i puno posla i u kući. Ali evo, mjesto Viškovci su općina u Hrvatskoj, smještena u Osječko-baranjskoj županiji. 9 sati putovanja su oni imali da bi došli ovdje kod nas u Zadar. Zbor Adeo, da bi slavili Boga u našem gradu Zadru na ovom festivalu sa stihovima. I zato slavimo te danas, tebi se klanjamo, slavimo te danas, tebe ljubimo. Za svaku je pohvalu. Djelatnosti zbora su pjevanje i sviranje duhovne glazbe na različitim svečanostima, a ponosni su i stvaranjem liturgijskih pjesama uz veliku pomoć njihovog župnika, velečasnog Zvonimira Martinovića, župe Svetog Mateja, apostola u Viškovcima. Molim vas, pozdravimo ga još jedan puta jednim velikim pljeskom. Autor teksta, velečasni Zvonimir Martinović, autor glazbe i aranžmana Martina Radoš. A Adeo će izvoditi pjesmu Slavimo te. Molim vas malo i jači pljesak, neka bude svakom večerašnjem izvođaču. A pogotovo kad su ovako lijepe, fine djevojke koje tako lijepo pjevaju. Evo, ja ću ih još jedan puta pozdraviti. Ova pjesma, Slavimo te, odlično izvedena. Bravo, svaka vam čast. Hvala lijepa. A sada, draga publiko, naši sljedeći izvođači. Meni, a možda nekima i od vas, jako su poznati. Oni su zbor osnovne škole Knez Trpimir iz Kaštel Gomelice i Kaštel Kambelovca. Posjetimo se, prošle godine su osvojili nagradu za najbolji aranžman za pjesmu Isus moj prijatelj. I sve su nas iznenadili sa svojom koreografijom i odjevnim stilom. A što su nam ove godine pripremili,
to ćemo tek sada vidjeti. Klinci zbora osnovne škole Knez Trpimir. Aha. Imaju navijače, naravno. Pripremili su nam pjesmu Milosrdni Bog. Autor teksta Dea Paula Cuculić, Irena Cuculić i Dario Cuculić. Autor glazbe i aranžmana Dea Paula Cuculić i Dario Cuculić. Milosrdni Bog, klinci zbora osnovne škole Knez Trpimir. Transparente imamo. Velik. Ti si najveći. Ti si kralj. Ti si Bog.
Bravo za naše klince zbora osnovne škole, knez Trpimir. Ma vi ste najveći, svaka vam čast, odlično, ali pazite ove navijače, osjećam se kao u onome talent show. Dajte da vidim, malo dignite te transparente, da vas vidim. Di su transparenti? Ima ih, da, navijači, da. Dajte jedan pljesak, molim vas. Iz Kaštel Gomilice i Kaštel Kambelovca su nam došli i lijepo su se predstavili, ali kad vidim koliko ih ovako puno ima u publici, svaka čast, to je pravo navijanje. Dakle, žiri će i to sigurno imati uvida u to da ima i navijača i da su oni sve to lijepo koreografiju napravili. Prošle godine smo rekli da su dobili isto nagradu, ko zna da će ove godine dobiti, to sve ovisi o našem žiriju. A molim vas jedan pljesak za naš žiri, jel može? Nije im lako. I moj drago prijatelju Juri Brkljači, njemu pogotovo nije lako sada. E, a sada ima jedno pitanje za vas, publiku. Želim čuti iskren odgovor. Uživate li vi u različitim žanrovima glazbe kršćanske tematike na ovom četvrtom festivalu duhovne glazbe? Da li uživate? Hoću jedno jako da da čujem. Još jače? Tako je, to hoću da čujem. Vaš glasni da, jer mi smo vam, kažu, kao i glazbeni studio. Izmiksali smo vam sve i svašta. Vidjeli ste ovdje, evo sada, upravo i repa malo. Nakon pop glazbe, rep glazbe, sada ćemo malo preći i na rock glazbu. Je li volite vi rock možda? Da, naravno, volimo i rock. Da, zbunjujuće gledam ova zbivanja, nepogode, bolest, stradanja. Utjehu mi daje istina, da je sve u Božjim rukama. Stihovi su to kršćanskog rock benda Credo, Credo iz Marije Gorice. Pa jedan veliki pljesak, molim vas, za njih. Aktivni su glazbenici niz godina, ali ih je ispraznost tematike i stanja na takozvanoj našoj estradi jednostavno natjeralo da se počnu glazbom baviti uz duhovnu kršćansku tematiku. Trenutno snimaju svoj prvi nosač zvuka koji je sada u fazi postprodukcije. Radom na tom projektu članovi grupe žele objediniti ljubav prema glazbi i želju za apostolatom. Ove godine nastupali su i na Uskrs festu 2016. u Zagrebu. Inače ih ima 9, ali trenutno evo njih je sada 3, neki, znate kako je to, rade i tako, danas je ono dan koji je radan, naravno utorak, a i onda neki nisu mogli doći, ali njih 3 će se predstaviti u onom svjetlu kojem vi isto tako i očekujete. Credo, Credo izvodit će pjesmu pod nazivom Povjerenje. Autor teksta, glazbe i aranžmana pravio je Zaviša Kačić Alesić. Pa jedan pljesak, molim vas, za Credo, Credo! Hvala, dobro večer, hvala Isus. Gotovo ništa ne shvaćam, ne shvaćam, ali prihvaćam. Povjerenje čvrsto imam ja i tvoja Bože thank you.
svata nevolja. Ima smisla u meni skrivena. Još jedan veliki pljesak, molim vas, za ovaj trio koji je večeras ostao bez onog većeg dijela. Ali evo, idemo mi dalje. Idemo sada do Splitsko-dalmatinske županije, točnije do grada iz kojega potječe naša Sinjska alka. Grad Sinj. Dolaze nam izvođači, mješoviti zbor grada Sinja koji aktivno sudjeluje u raznim kulturnim manifestacijama u gradu Sinju i šire. Djeluju i kroz glazbenu udrugu Sinjski slavuji. Zbor broji 25 članova, a vodi ga profesorica Marija Župić. Mješoviti zbor Sinj pripremio je pjesmu Evo mene, Bože moj. Autor teksta i glazbe Zoran Vujanović, autor aranžmana Božo Župić. Evo jedan veliki pljesak, molim vas, za ovaj mješoviti zbor, među kojima ima i Makarana, kažu. Thank you.
Da, one nam dolaze iz grada gdje se trči Alka, njihova ponosna sinjska Alka, iz grada koji ima i Gospu sinjsku. Zato je jedan veliki pljesak za njih, molim vas. Tako lijepo pjevaju da bih mogao slušati ne samo cijelu večer, nego svih ovih 7 dana idućih. Eto, to je bio mješoviti zbor Sinj sa skladbom Nevo mene, Bože moj. A iz Sinja idemo samo malo dolnije, idemo malo do Splita. A znate vi onu, nima Splita do Splita, to već svatko zna, nema grada do Zadra, najbolji je on i tako dalje, i tako dalje. Ja sam malo bacio, ipak sam lokal patriota, jeli? Ali evo... Ne to da su samo mlade i lipe djevojke koje dolaze iz Splita, znamo da su Splićanke jedna od najljepših djevojaka ne samo u Hrvatskoj, već i u Europi, pa pogledajte kako lijepo izgledaju. Dajte jedan veliki pljesak, molim vas. Ne samo da su mlade i lipe, već su i neumorne radnice, svjesne da samo rad, rad i rad uz talent dan od Boga donosi kvalitetu. Redovito pjevaju u župnoj crkvi Svetog Andrije na Sučidru. Svojim ponašanjem i sakramentalnim životom svjedoče vjeru u Isusa Krista. Stihovima, ponizno srce daruj mi Bože, jer se srcem jedino dobro vidi. Andrijane će izvesti pjesmu Neuvela srećo moje duše. Autor teksta Don Ivan Ćotić, autor glazbe Bože Jurić Pešić, autor aranžmana Albert Limić. Molim vas, pozdravimo jednim velikim pljeskom. Osim što lijepo izgledaju, čućete kako i lijepo pjevaju. Ljetnih vrućina
Bravo, bravo, bravo za lijepe cure Andrijane. Obećao sam na kraju jednu pjesmu da ću ja njima otpjevati. Vjerojatno to neće biti ovdje na pozornici, nego tamo iza u backstage-u. Ali dobro, one lijepo pjevaju. Dakle, još jedan veliki pljesak za cure iz Splita. Iz župne crkve Svetog Andrije na Sučidru, zato se zovu Andrijane.